Alen Brlek. Plavo. Danas je nedjelja. Dišem jezivo meko, poput jelena sa strijelom u vratu. Ovo je mjesto tisuće i tisuće lovačkih pasa koji hrle mi u zagrljaj. Jutrom čitam tišinu pospanih ptica. Zvuk posuđa koji uvijek ima neke veze s prostorom između dva objekta. S balkona se prostire jednaka daljina. U podne gledam u ogledalo i ponavljam. Sve je san. Sve je san. Kasnije čitam duboko izrečeno. Čekam simbole i simbioze i još poneko s. Kao sutra. Kao smijeh. Spavati. Sudbina. Uvečer čitam članke o ljudima koji bježe od ratova i gladi. O smrti poezije i moru. Plačem i sve naginje u plavo. Danas je nedjelja. U svemu nazirem tebe. U svemu te čekam.